ti se nadane za pokoju slavu soče, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s nama. I s Duhom Tvojim. Braću i sestri, mi danas častimo svetu Trinitet, Isusa, Marije i Josipa. Mi se krenemo na svoje proste i grijehe. Ispovedam se Bogu svemogućemu i nama braću, da sam riješi Bogu mnogo, mišlju, riječi, vjerom i profesu, moj vreme je, za tu moju blaženu Mariju Lazarevicu, sve anđele i svete, i vas braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu naši. Smila nam se svobući, Bog dopustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amin. Pjevamo dvije hitice, Kirije eleison i svi na zemlji na poslu. Kirije Oh,
Gospodin slavi Otca u djeci njegovoj i učvršuje pravo majke nad sinovima njezinim. Tko štuje Otca, okajava grijehe svoje i tko časti majku svoju, sadi ga slavu Otca. Tko štuje Otca, radovat će se sa svoje djece i bit će uslišan u dan molitve svoje. Tko časti Otca svojega, dugo će živjeti i sluša Gospodina tko čini radost majke svoje. Sine moj, pomozi Otca svoga u starosti i ne žalosti ga za života njegova. Ako mu razum klone, budi glava s njime i ne grbi ga ti koji si u punoj snazi. Jer ne zaboravlja se milost prema Otcu, već se uračunava u oprost prijeha. Riječ je Gospodina. U se vrijeme godišnja, mi se svijetu namješta, porođenje djevića, odjevnice Marije, porođenje djevića, Buja svega stavljaše, majka
čitanje svetoga evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospode. Kad se prema Mojsijevu zakonu navrše dani njihova čišćenja, poniješe Isusa u Jeruzalem, da ga prikažu Gospodinu kao što piše u zakonu Gospodnjem, svako muško prvorođenče neka se posveti Gospodinu i da prinesu žrtvu, kako je rečeno u zakonu Gospodnjem, dvije grlice ili dva bobića. Živio tada u Jeruzalemu čovjek u imenu Šimun, taj je čovjek pravedan, bogobojazan, iščekivao utjehu Izraelu i Duh Sveti bijaše na njemu. Objavio mu Duh Sveti da neće vidjeti smrti dok ne vidi pomazanika Gospodnjega. Ponukan duhom dođe u hram i kad roditelji unješe dijete Isusa da obave što o njemu propisuje zakon, primi ga on u naruče, blagoslovi Boga i reče: sad opušta slugu svojega gospodara po riječi svojoj miru, da vidješe oči moje spasenje tvoje koje se pripravio pred licem svih naroda. Svjetlost na posvjetenje naroda, slavu Boga svoga izraelskoga. Otac njegov i majka divili su se što se to o njemu govori. Šimun ih blagoslovi reče Mariji majci njegovoj: ovaj je evo postavljen na propast i uzdignuće mnogima u Izraelu i za znak od spora. A i tebi će samo mač probosti dušu da se razotkriju na misli mnogih srdaca. Bijaše neka proročica Ana kći Fanjudova iz plemena Aserova, žena veoma odmakla u godinama, nakon svoga djevojačka služeni živjela 7 godina, a sama kao udovica do 84. Nije napuštala hrama, nego je postojima i molitvama dan i noć slavila Boga. Upravo u taj čas nadođe hvalila Boga i svima koji iščekiva otkupljenje Jeruzalema pripovijedala o djetetu. Kad obaviše se prema zakonu Gospodnjem, vratiše se u Galileju, u svoj grad Nazaret, a dijete rastao, jačalo i napunjalo se mudrosti i milosti Božja bila s njima. Riječ je Gospodnja. Evo, braćo i sestre, za svetu obitelj sam nekako prvi put čuo, vidio, osjetio kada je bila posveta crkve svete obitelji u našoj susjednoj župi. Mi smo bili na Poljudu, tada se uz naš samostan osnovala nova župa Svete Trojice, a Sveta Trojica su 9. stoljeće crkva koja se nalazila na terenu gdje smo mi djeca od te crkvice igrali nogomet. A tu su pasle neke koze i tako dalje, a crkva je bila sva zarasla u žbunje, nešto tako dalje, pa su onda to polako počeli popravljati i to je trajalo nekih, da ne kažem, 67. do 1977. godina. I onda su mi drugovi drugarice mudrovali: mi smo njima obnovili crkvu, zašto da mi njima da nemo crkvu? Ali među njima je bio pametnih ljudi, pa je jedan gospodin rekao: ljudi moji, najbolje svrsi za koju je napravljena ova crkva, vratiti je crkvi. I ja to sad je ta crkva, naša crkva Svete Trojice, nadbiskup Franić, blagopokloni koji nas je vedio za svećenike 1988. godine, on je blagoslovio, dakle, tu našu župu osnovu Svete Trojice. Zašto vam to pričam? Tako nekako i crkva Svete obitelji, naša susjedna, bila neka obična mala zgradica i onda su fratri, trećorenci, glavojaši, oni su počeli raditi crkvu.
I znam da je taj neki novi umjetnik, meni se to dobro usjeklo u sjećanje, svaki od nas je dobio ovako jedan program posvete crkve i pjesme koje se sve pjevali, mi smo to djeca pjevali, gutali, sveta obitelj, a dolje na pročelju, gdje smo recimo je naša politika, bila je sveta obitelj. Sveta obitelj Dubiće Novog, ako se ja dobro sjećam, ako se ne sjećam, tako se ja to shvatio, prekrasni naš Dubičić je napravio svetu obitelj, tri kruga, Josip i Marija i mali Isus, to je sveta obitelj. Eto mi to vraćuje sestre danas častimo svetu obitelj, a tada sam ja to prvi put čuo, evo sada slušamo našega Siraka koji je nama to učio, sine moj, pomozi oca svoga i starosti i ne žalosti ga za života njegova. Ako mu i razum kloni, budi blag s time i ne grdi ga ti koji si punoj snazi. Znate kad je jedan mladi bračni par, imali su tamo neki sine 5-6-7 godina i staroga djeda, a bila je nije uređena kuća sa svim novim bijelim namještajima i tako dalje. A znate kako nam ovako starim ljudima ruke tresu, tako i ovaj djed, i kažete ovaj djed, ovaj si domak jedan, sve kako brazni i bijat, on je bio najbolji porculanski taj kompet tih pijata, tanjura. I onda je ovaj gospodja odlučila, šta će ona njegovog oca, tako on to prasku, rostva, sve vamo tamo njegovati, i ona njegov kupila drvene, čuli ste vi kako su drvene zdjele čanu, mi kako svi kažemo čanu, i dao njemu tam uput, neko on, kao što ovi koji vole ljubimce, tamo u kutu imaju za ljubimce, one posudice i tepiće i ne znam što sve, kremetiće, opet u odoru i tako dalje, tako i ovaj djed nije više njegov za stol, nego drvena čana i u čošku je u kutu je on blago zadovoljan, on toplo mu je u kući, pa nema veze i ta čana drvena, neće se ništa razbiti. Žlica isto bila drvena, sve to tako nešto napravljeno na nezgodu, a sin, dakle, od te, od moje gospođe, muž, on je to zaključio da mora slušati ženu, ako ne sluša ženu, ja ovo i ne volja, da to popusti malo, pa što bude. Kad jednoga dana vraća se sin, taj muž, čača ovoga maloga, a mali tamo regi odvorište uzao jednu daščinu i tuče po daske. Pita ga čača, a sine šta radiš tu? Evo pravim čanu, kad i ti ostvariš kao djet, ne imaš iz čega jeste. Vrijedno njega to djete mu dade dobru lekciju. Otada je otac s njima jeo za njihovim stolom, nije se više želeo ni pijat razbijan ni prosud, pijat po stolu, hrana, razbacano sve i gospođa je morala propustiti jer je vidjela što je se sprema. Ako ona, dakle ono mjerom koju mjerite, zauzvat se vama vraća. Zato sam to vraćao i sestri htio ispričati ovu životnu zgodu koja je u mnogim prilikama kada bi to propovijedao ostavila svečanim brojima, slušateljima, vjernicima koji su razumjeli. Zato i kao u poslanici Kološanima lijepo kaže, povrh svega opašte se ljubavi, jer to je biti ljubazan, jer ljubav je veza savršenstva. Nije Hristo neka upravlja srca vaša, mi na koji ste pozvani u jedno tijelo i zahvalni budite i riječ Hristova neka u sve bogatstvo prebiva u vama. I sad je ovo vrlo važna pouka i sve što god riječi i dijelom činite, sve činite u imenu gospodina Isusa, zahvaljujte Bogu Otcu po njemu, žene, pokoravajte se muževima, kako priči gospodinu, a muževi sad reći sad nešto ženama, a sad vama muževi, muževi, ne budite poslani prema njima, djeci, slušajte roditelju svemu, jer je to ugodno u gospodinu.
ogorčujte svoje djece, zato sam to i pričao, ovaj primjer, da ne ogorčujemo, dakle, svoje djece, dakle, da nekom duhom. Evo je vančanje po Luki, Luka bio se vladi od Marijom na zadnjih trenutaka zemljskog života i Marija je to sve prebirala u srcu, pohranjivala sve te događaje i ispričala je Luke, Luka je to zabilježio događaje u Evanđelju po Luki, a posebno u dijelima apostolskim što su apostoli činili za života. Ova poruka Saracinu, evo, kaže da je on u gradu zadnju crkvi Svetog Šime, ima sačuvano tijelo Svetog Šime, koji je primio Isusa u naručje, ispio ovaj poznati hvalostrije sa dopušta svog svoga gospoda u riječi svoju miru, da vidješ oči moje spasenje tvoje koje si pripravio pred lice svim naroda. Tako je to Starac Šimun ispio i evo mi Hrvati imamo divne naše krasne hrvatske pjesme koje su prepjevane ove evanđelje koje nas potiču kao što je ova proročica Ana, tako smo je nazvali. Ona je živjela 7 godina s mužem, a kasnije do 80. koje godine, 4. sama nije napuštala hram, nego je dan i noću služila Boga i hvalila Boga i onda je svima ovdje objavljivala da je vidjela ovo što je vidio Šimun, svjetlost na prosvjetljenje naroda slavu Boga svoga izraelskoga. Vjerujem, braćo i sestre, da poviše ovih riječi izgovorenih ne treba ništa bolje nego shvatiti koliko je ljubav Božja dobra. A sad iz naših obiteljskih svakodnevnih primjera, tamo gdje imate brojni obitelj, 19. prosinca krstio sam Jozo isto prije tvoje, ja jedno četvrto dijete u našoj jednoj obitelji, a imamo i u ovim drugima, četvrlo djece male koje sam ja krstio i 8-9 godina što sam tu. Dakle, naše obitelji su izvor i bolje život. Za njegov jedan pomorac, kad sam krstio drugo, treće, sad se ne sjećam koje je bilo djete po redu, pa drago bit će još. A zato jer njegova supruga i on vole život. A djeca se odgajaju primjerom, tu su naši džedovi, djedovi, bake, none, nonice, one to s ljubavlju znaju odgajati djecu i poticati da njihova učanja budu bolja. Nekako ima jedan ljepši pristup baka i djede prema unuku. Ja sam to mom pokojnom ocu prigovorio kad su došli njemu prvi unučići. Onda je on bio toliko njima vježan, da je kako, dobro čočo, ti si onda i prema nama bio vrlo nezgodan. Kako sad te ove male koje su došli prema njima su ti, ne? Tako je to, vidite kako se to zove. Vjerujem da ste vi osjećali dobro nešto, jel? Dobro je to. Ne ugorčujte svoje djece, budite to. I najvažnije molitva koja daje snagu. Naš su biskupi 79. izrekli jednu molitvu, čvrsto vjeruju u Boga Oca i Sina i svojim duhom, tako da ne želi potvrditi svoju krsnicu zavijest. To je vrlo važno da se sjećamo naših krsnih obećanja i ljubiti svakog Gospodina. Vjeruju u Boga Boga. I uskrsnuo treći dan u Svetom Pismu
i uzašao na njegov svjetlj desnjavcu, i odreće da oči svarstvo biti žive i mrtve, i njegovu kraljevstvo neće biti kraja, i u duha svetova Gospodina i život Otca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zemljavstvo, koji je govorio o prorocima, i u jednu svetu katoličku javnostovsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem se smrće mrtvi, i život buduće na vijeka. Amen. Svemogućem Bogu koji nas primjerom Svetoga Duha uči da Isusa slavimo i stavimo središte svoga osnovnoga i zajedničkog da živimo, uputimo svoje molitve. Gospodine, si svojstvu crkvu sazdao kao obitelj svih naroda. Obnovi mu zajedništvo tvoje ljubavi i u vjernosti tvoje riječi. Molim te. Gospodine, svijet je danas ranjen podjelama i razdorom, a mnogi trpe nepravde i progonstvo. Potakni svojom mudrošću sve odgovorne u svijetu, da se otvore miru koji nam u Kristu daruješ, te budu graditelji istinske pravednosti i nositelji brige za sve siromašne i nemoćne. Molim te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, molim te za naše obitelji, daj da radost Božića rodi u njima radost služenja i ljubavi, koja sve oprašta, a s nami obiteljske molitve neka rasvijetli sve naše brige i prodahne sva nadanja, molim te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, daruj nam osjetljivost za ljude koje povjeravaš našoj dobroti. Pomozi nam u svima tražiti tvoje lice, kako bismo svugdje širili ljepotu tvoje blizine, koja preobražava svih, molim te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, našu pokojnu braću i sestre, pridruži obitelji svojih svetih i izabranih, molim te. Gospodine, usliši nas. Milosrdni Bože, tvojoj dobroti povjeravamo svoje živote i živote naših obitelji. U mnogim nama svršila je ranjena srčnošću i nepovjerenjem, a dar spasenja neka tvojom milošću trajno raste u nama po Kristu Gospodinu našem. Pjesma Djete se nam se rodilo, što se čeka. Djete se nam se rodilo, Ujasne se Božinu,
te molimo, od zagubu Djevice, Bogorodice i Svetoga Josipa, učvrsti naše obitelji u svojoj ljubavi i miru po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Dobre srca. Pa odbara Gospodinu Bogu našemu. U iskrenu ostane pravedno pravo i sposobnost da vas da i svakom zahvaljujemo tebi, Gospodine Sveti Oče, Svobući i Vječni Bože. Očima naše duše, Sinu je novo svijetlo, tvoje slave, u Božju djetetu spoznajemo Boga, budi su nama čeže za nebeskim dobrima, iz toga sanđe da ja nađe nas pjesmima i gospodstvima i sa svom nebeskom bojskom pjesmu tvoje slave kličemo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog slava, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu sveci Gospodine izbred svake svetosti, tebe zato molimo da smo Duga svoga posveti u redarove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uzeo kruh, te bi zahvalio razdao i dao učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako pošto večeraše uzeo kalež, ponovo ti zahvali dao učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, na ovdje vječnoga saveza koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoj su, Gospodine, na vječnom. Tvoje su sunce slavio. Tvoje slavio, tvoje zapišće. Sveći dakle svoje smrti, uzrezvučajnega Sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molim da nas pričesnike tijelo i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijetom, s obršćem ljubavi, zajedno sa Papom našim pravim, biskupom našim matom i sveukupnim svečenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koje uskoše u nadoste sluča, i svi koji previjuši u tvom smilovanju prigradi i svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zabijenimo biti sudjenici i vječnog života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim završnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Sposobnostnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučenim skućujemo se moliti Oče naš. Tvoje jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas, i odpusti nam odpovede naše, kako i mi odpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u strast, nego izvadi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, da bi osjećao mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakde i slobodno grijehe, smrti i u nevjera, čekajući važanu nam dolaza Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer to je kraljevstvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Hriste, ti si rekao svojim apostolima, vira postavlja vjeru svoju daj, molim, ne gledaj naše vijeke, nego vjeru svoje crkve, daruj me mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeku vijekova. Amen.
i Gospodnji bio vas da s vama. I za vam tvoje. Ja ga niče Boži. Tvoje da se znaš i nas. I ne bilo nam sve. Ja ga niče Boži. Tvoje da se znaš i nas. I ne bilo nam sve. Ja vam se Boži, koje da znaš grijeh svijeta, daruj nam mir. Bio sam te na svojim mjestima, ja ću proći kroz crkvu i mi samo na kraju kluba da bi te ruku za pričest. Pjesma je Veseli se Majko Božje kad se pričestimo. Evo ja ga za Boži, evo ono kad uzima grijeh i svijet od blagom svima koji su pozvani na Gospu Jagamče. Gospodi, sa Bože, promoli, ne da samo ne se vijeći da bi reće duša moja. Veseli se Majko Božja, puna milosti. Veseli se Mira Duše, Majska svjetlosti. Jesi naša Gospoda Mira, svojim njegom zdravila. Oh, God.
i njome ćete poškropiti svoj stan. Tom prigodom ćete dobiti i naljepnicu kalendar za 2022. godinu zidlu i blagoslovnu molitvu. Tada možete dati svoj prilog za župu i samostan. Ispričavamo se ako je tvoja obitelj ostala po ovome popisu da nije dobila to pismo i nije dobila tu molitvu blagoslova. Podali su nam tako ažurirani kako jesu, izišao novi broj lista župe Rožak. Pa tu ima zanimljivih članaka koje vi nastojite uzeti. 20 kunica nije puno, ali kad imate uzmete. Ako nemate, isto uzmete, pa ćete dati kad budete imali. Dakle, list je kronika naše župe, stara i nova, i imate slike prvog pričesnika, nemamo slike krizmanika zato što ove godine je bilo krizma. I druge lijepe članke, pa o tome osobito imamo molitva za pomorce, jedan brod na ocean, vidjet ćete kako su naši divni pomorci, moramo zahvaliti jer oni prehranjuju svoje obitelji, pomažu svoje i nama i državi, jer propala su Šibenska plovidba, propala je Jadrolinije i Line Croatia i tako dalje, da ne nabrajamo, ali Dubrovačka Atlas postala Zadarski tanker, Komerc, to su dakle firme koje su u ovim teškim vremenima ostala i to je hvala Bogu da imamo i hrabrih ljudi koji pomože svoju domovinu i nisu profiteri kao su to neki bili tamo braća i sestre, Bože blagoslovi svima. Gospodin sam blagoslovio vas mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Evo mi pjesmu za kraj, radite se nadam. Braćo i sestre bili.